Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim odličan kolač sa višnjama po provjerenom starinskom receptu. Naše mame i bake često su radile ovaj kolač s finim mekanim biskvitom i sočnim višnjama, a budući da je toliko dobar, i danas se rado sprema. Uzela sam 5 jaja, te ću odvojiti bjelanke od žumanjaka. Bjelanke ćemo umutiti u čvrsti snijeg. Ubacujemo i 200 g šećera i 2 vanilin šećera, pa opet miksamo da se šećer otopi. Zatim dodajemo 1 po 1 žumanjak i nakon svakog dodavanja miksamo smjesu. Ulit ćemo 100 ml ulja te dodati 200 ml jogurta i kratko miješati. Za ostale sastojke mikser više nije potreban. Nakon toga ubacujemo 260 g brašna i pola praška za pecivo, pa ćemo ručno s pjenjačom dobro sjediniti smjesu. Protvan dimenzija 19 x 33 cm treba namastiti i pobrašniti. Izličemo smjesu za biskvit i zatim je poravnati. Pripremila sam 500 g opranih i očišćenih višanja kojima ću dodati 30 g griza, pa sve promiješati. Griz će upiti višak soka, pa će kolač izgledati ljepše. Rasporedit ću višnje po smjesi za biskvit pa ih malo utisnuti prstom da se ne vide. Za ljepši presjek dio višanja utisnite malo dublje kako bi se popunila cijela visina kolača. Kolač pečemo u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 40 minuta. Prije posluživanja ostavit ćemo ga da se ohladi te ga prema želji posipati sa šećerom u prahu. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!